I pozdrav svima, dobrodošli u moj novi klip. U današnjem klipu gledat ćete mit o trojanskom konju. Bješe jednom grad Troja, koji je 10 godina opsjedala grčka vojska. Nakon brojnih teških bitaka, Grci su se umorili od borbe i htjeli su se vratiti u svoju domovinu. Među vojskovođama bio je jedan osobito domišljat, a zvao se Odisej. Reče Odisej jednog dana svojim suborcima: nije nam uspjelo zauzeti Troju silom, pravi je trenutak da upotrijebimo glavu. Prema Odisejevim savjetima, Grci se dadoše na posao. Jednog jutra trojanske straže s visokih zidina Troje ugledaše da Grci napuštaju svoj logor na obali. Umjesto neprijateljskih šatora stao je divovski drveni konj. Grci su napokon otišli, ostavili su nam čak i dar za rastanak. Požurite, dovucimo tog lijepog konja unutar zidina i proslavimo. Netko je pokušao reći: pazite, mogla bi biti neka klopka, ne vjerujte neprijatelju, naročito kad nudi darov. No građani nisu htjeli slušati. Konj je ipak doveden unutar zidina. Spustila se noć. Dok su Trojanci spavali na boku goleme drvene životinje, otvoriše se mala vratašca i kroz njih izađe 4 vojnika, naoružanih do zuba. Upališe baklje, za samo nekoliko trenutaka grad je bio u plamenu. Istovremeno, grčki ratnici otvoriše vrata svojim suborcima, koji su se brodovima vratili na obalu u okrilju mraka. Tako je nakon 10 godina ratovanja pao grad Troja. I to bi bilo sve za ovaj klip. Ja sam da vam se klip svidio. Do sljedećeg klipa. Ćao.